postavljam. Ja vam gledam TikTok, tako spava, i tata. Onda to moja mama otišla, ne znam šta radi. At this time, we understand that 32 are bruised, but there are also serious injuries. Kraljica Slavonske uskrsne trpeze, šunka i ovog će blagdana biti neizostavna. Sada se nalazi u pušnicama na dimljenju, nakon čega će na kuhanje ili sušanje, ovisno o načinu na koji se želi uživati u njemu. U starijim Vitanovcima, gdje će slavonska šunka dobiti i svoju kuću, bio je planiran. Miri su ove pušnici riječima ne neće sviđati, a slika je nakon govori više od 1000 riječi. Igrao sam ogromne boje na noći, ako vidite, tamo je naša soba iza toga, nažalost, evo ga to je Denis.